svećenici imaju zadaću da u svojoj krhkosti i svojoj slabosti bude posrednik te poruke za svijet i te poruke kojim želi hraniti vjeru vjernika. Želja mi je bila da se to događa i kroz ovo poslanje 6 godina u ovoj grupi navještenja blažene djevice Marije. Tamo lijepo Ivan Krstitelj kaže, on treba da raste, a ja da se umanjim. Pa na kraju svega, sva hvala u stvari ide Bogu. Jer sve što se dobro događa, Bože djelo. Ono dobro što se događalo i kroz moje djelovanje, evo to predajem njemu, jer je to njegovo djelo, a ne moje. Ali sigurno u tom djelovanju susretao sam tragove Božje dobrote i ljubavi koje su se ostvarivali i pokazivali i očitovali kroz one s kojima sam ovdje i djelovao, to je prije svega duboko vjerujem ova zajednica, to ste vi, koji ste dolazili ovdje, napajali se na izvor ovoga života, s nekima sam intenzitetom i suradnjom bio dublje povezan, pa evo ovaj trenutak kada želim iskreno, doista iskreno zahvaliti za te tragove dobrote Božje ljubavi posredovane i kroz one koji su bili uži suradnici ovdje u župi. Prije svega želim reći veliko hvala veličasnom Marku, mom prvom suradniku, i zajedno smo prolazili ove 2 godine svećeničkog djelovanja i služenja u ovoj župi. Pa evo, dragi Marko, ja ti od srca zahvaljujem. Po svećeništvu smo braća. Možda si me malo ovako doživio kao poglava, pa ti je malo bilo muka sa mnom. Ali onako, braća kao svećenici. Pa evo, od srca ti zahvaljujem i želim da ono što slijedi, kao što si ovdje se lijepo onako u vedrini duha postvarivao, da to nastavljaš. I to je ono što se kaže, Gospodin voli radosna i vesela darivatelja. Evo tu su i tvoji, tu je vidi mama, tu su seke, evo i tata. Pa evo, zahvaljujemo i vama na tom lijepom danu koje ste nam podarili i koje smo imali prilike doživjeti ovdje djelovanje vašega sina. Posebno hvala, evo ide i Bratimir Živkoviću. 5,5 godina je prošlo zajedničkog rada i djelovanja, pa dragi Ilija, hvala ti ne samo za ova slavlja koja su, vjerujem, tebi draga jer su ti srcu prirasla, nego i naši oni razgovori poslije mi se kada smo dobili i vrijeme u kojem živimo i promišljali, mnogo su mi značila da u svom životu razmišljam i kako aktualizirati poruku i kako shvatiti svu turbulentnost vremena u kojem živimo. Pa evo, od srca ti, dragi, ja hvala. Hvala našim sestrama. To sam i kroz priješnje mi se zahvaljivao. One ove godine slave 50. godišnicu od osnutka, pa zahvaljujem za njihovo djelovanje, njihovu molitvu i služenje u ovoj župi, ja onako ujutro kad se pripremam za misu, kroz otvorni prozor slušam njihovu molitvu i njihov vijek. Dakle, već rano one ustaju i molitvom hrane, ne samo sebe, nego svoje molitve uzdižu Bogu i za ovaj grad i za ovu župu. Pa od srca hvala, hvala sestri Martini za mnogo truda i napora koja ulaže u služenju, evo posebno brizi oko crkve i oko ruha. Zahvaljujem članovima pastvenog i ekonomskog vijeća, vjere učiteljicama. Zahvaljujem učim suradnicima u paroku, to je Božica Cvjetko, koja tako uredno i tako temeljito vodi kancelariju. Zahvaljujem gospođi Anki i suprugu Tomi Kurtoviću, koji nam doista pomažu i koje su svojom bliznošću osjetili smo se da smo doista jedna lijepa obitelj. Zahvaljujem djelatnicima Caritasa, gospođi Mirti Katarini. Zahvaljujem svim našim zborovima. Danas sam zahvaljivo, imamo mještovički zbor, zbor mladi, dječji zbor, posebno zbor, dragi mladi. Želim zahvaliti za vaše sudjelovanje
za sve ono što se događa u našoj Nazaretu i ono što me lijepo vidjeti da ova crkva ima svoju mladost. Ako ima mladost, onda ima i svoju budućnost. Pa vam od srca zahvaljujem i doista molim Boži blagoslov da vas svojim duhom nadahnjuje da nastavljate dalje pravo svoje djelo vršiti, kako bi se kroz vaše djelovanje očitovala i vjera. Zahvaljujem i Draženu Kurilovčanu koji najčešće animira ovu večernju misu svojim pjevanjem, posebno njemu jedan pjesak. Zahvaljujem gospođama koje čiste veću crkvu, gospođama koje brinu o lovi i mnogo dobrih ljudi koje sam susretao, koji su svojom jednostavnošću, svojom srdačnošću, svojom služnošću doprinosili da se uvijek nešto lijepoga i dobroga događa u ovoj našoj ljudi. Ja ne bih dužio, nego bih još jednom svima od srca rukovao.